Ukoliko ukazano povjerenje urodi plodom, borit će se, kaže Jakovčić, za što skoriju sanaciju poplavljenih područja Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine. A novac koji je trebao biti utrošen u ovo tjedne predizborne skupove liste Kukuriku koalicije odlazi u potopljenu Slavoniju, a skupovi se odgađaju tragedija, ja sam vidio svojim očima i zahvaljujem se svima koji su pomogli, pozivam svih koji mogu još pomoći jer je pomoć zaista potrebna, štete su enormne. Za mjesec i nešto dana bit će prva sjednica Europskog parlamenta i ja ću sigurno odmah krenuti u bitku da tako kažem da se pomogne tim područjima. Zbog četverostoljetnog zalaganja za prava talijanske manjine, podršku Jakovčiću daju iz Talijanske unije. Zaslužan je Jakovčić za donošenje općinskih i gradskih statuta 1993. godine. Talijanski jezik otad je službeni. Borio se i za istarski statut, a kao znak zahvalnosti uslijedio je i Jakovčićev posjet talijanskom predsjedniku Čampiju. Prijateljstvo s talijanskom manjinom započelo je u ranim 90-ima. Nisam razmišljao niti u jednom trenutku koga ću ja podržati i koga e, i za koga ću se zalagati da podrži cijela talijanska nacionalna zajednica i da izađe na izbore e, sada e, u nedelju. Boriću se, kaže kandidat Jakovčić, uđem li u Europski parlament protiv ksenofoba i nacionalista kojih će biti u toj instituciji u novom mandatu. Moje iskustvo 20 nešto godina upravo u borbi sa takvim osobama, ako uđemo u Europski parlament, sigurno će mi jako, jako koristiti. I ja vjerujem da Europa se mora graditi upravo na različitosti i da je to najveća ljepota Europe. Predsjednik IDS-a podsjetio je na važnost evropskih izbora. Europsko zakonodavstvo definira više od 60% naših zakona, prema tome to se apsolutno nosi na naš svakodnevni život. S druge strane, svi čelnici općina, gradova, naše županije i tekako računaju na mogućnost korištenja sredstava europskih fondova za realizaciju dakle, projekata koji su bitni za kvalitetu življenja naših građana. Veseli me što su sve istarske nacionalne manjine podržale našeg kandidata. Njegova je pozicija na zajedničkoj listi jedina izgledna, zaključuje Boris Miletić, predsjednik IDS-a.